Dobrodošli u novi video, drage naše pratiteljice i pratitelji. Šipak u prahu je bogat vitaminom C. On pomaže kod upale, bolova i ukočenosti zglobova. Šipak u prahu obnavlja zglobnu hrskavicu prirodnim putem. Od njega je najbolje napraviti napitak. Za njegovu pripremu trebamo 1 čajnu žličicu šipka u prahu i 1 čašu vode. U vodu stavite šipak u prahu. Sve dobro izmješajte i spremno je za upotrebu. Uzimajte jednom na dan, prije jela kroz 3 mjeseca. Uvijek možete više. Veliki pozdrav, do novog videa.